Prije 12 godina u Zagrebu sam počela trenirati zračnu vještinu, ples na svili. Po povratku u Rijeku, moj rodni grad, željela sam pronaći mjesto za treniranje. Počela sam istraživati mogućnosti na otvorenom. U cijelom sam gradu našla samo par opcija. Jedno stablo nalazilo se na Trsatu, ali na privatnom zemljištu. Drugo u parku Vladimira Nazora, punom sečeg izmeta. I treće na mojoj omiljenoj plaži Glavanovo na Pećinama. Poseban je užitak bio vježbati pored mora u hladovini koju je pružala krošnja starog stabla. Prolaznici su nam se uvijek divili. Išla sam u šetnju sa mojim psićem do omiljene nam plaže. Šokirala sam se. Stablo je ležalo na zemlji, izrezano na komade. Oči su mi se napunile suzama. Radnici koji su posjekli stablo su me zadirkivali. Ne brini, umjesto stabla stavit ćemo nešto drugo, pa ćete moći vježbati. Frustrirana i tužna, postala sam fotografiju na Facebook. Napisala sam da je Rijeka sve manje moj dom i da iz ovog grada nestaje sve što je dobro. Ljutita, poslala sam e-mail gradonačelniku grada. Dobila sam odgovor s objašnjenjem da su to učinili zbog sigurnosti građana. Vjerujete li u to? Ili mislite da oni samo brinu o mjestima gdje mogu graditi još garaža ili hotela? Na vama je da odlučite.